Kako Dubioza kolektiv nakon nekoliko godina pauze ponovo nastupa u Mostaru, očekuje se velika posjećenost, a odličnom programu pridonijeće zasigurno i nekoliko bendova iz Mostar Rock škole koji će nastupiti kao predgrupe. Voditelj Rock škole Mostar, Orhan Maslo, ističe kako je već 40% kapaciteta na stadionu Kantarevac popunjeno, te da za koncert očekuju veliku gužvu. Prošli put u Mostaru bili na workshopu sa Rock školom i tad smo cijeli dan naporno vježbali izvođenje pjesme Kokos zajedno sa polaznicima Rock škole. A onda kad smo navježbali, danas smo fino izašli na sunčane terase Mostara da za vas, dragi gledaoci, pokušamo izvesti i prezentirati šta smo mi to navježbali. U sklopu priprema za veliki prednovogodišnji open air event koji organizira Mostar Rock škola, crno-žuta ekipa Dubioze nedavno je održala i muzičku radionicu sa polaznicima rock škole. Tu priliku su iskoristili i kako bi sa njima uvježbali pjesmu Kokuc, koju će na koncertu izvesti zajedno. Mostar Rock School, zašto? U ovoj duko jedini sam ja odrasto, jer ne smiješ reći da si drugači glasno. Zašto ovdje od uvijek je bio zastoj, ja ne razumijem to. Da bi provjerili kakav su rezultat dale njihove zajedničke probe, uživo su testirali svoju usviranost. Zajedno sa mladim muzičarima iz rock škole obišli su mostarske terase i krovove, na kojima su svirali akustičnu verziju Kokuza. A kako vidimo u videu, vrijeme i trud uloženi u probe nisu uzaludno potrošeni. Biće zanimljivo čuti njihovu zajedničku izvedbu pjesme na velikoj bini i sa moćnim razglasom 30. decembra na Kantarevcu. Zašto u ovoj vukojebini sam ja odrasto, gdje ne smiješ reći da si drugačiji glasno, i zašto ovdje od uvijek je bio zastoj, ja ne razumijem.